udruga Hrvatski ratnik. Kad smo se već skupili ovdje ovako i jednostavno moramo nešto i reći. Evo, potvrđeno je sad da Marko Francisković opet nije pušten, da ne može vidjeti svoju djecu. Zamislite to, ne daju vidjeti čovjeku svoje dijete, svoju obitelj. Znači nema tragičnije, nema luđe, nema podmuklije, znači to nije kriminal. Ovo je otimačina ljudskog dostojanstva. Uzimaju ljudima ono što je najbitnije od svega. Pa šta vi ljudi, pa koliko treba se stvari dogoditi da bi čovjek mogao vidjeti svoje dijete? Čovjek koji nije napravio ništa, samo nekakve optužbe na koje nema niko pravo znati ni na koje. Cijelo vrijeme lažu. Ovo ovdje, to nije imovina njihova, nego hrvatskog naroda. Tako je! Hrvatski narod ne smije ući unutra. Ovo ni kao mirno. Mi smo došli sa najmirnijim namjerama da podržimo ovog čovjeka, da čovjek zna da ima neko tu ko brine i o njemu, kome je žao što je to tako, ali jednostavno mi na silu nećemo ništa riješiti danas, ni sutra, ali će narod sam u vrlo skorom vremenu napraviti izbore na kojima će narod biti jedini kandidat i jedini kandidat koji će dobiti vlast je hrvatski narod ponovo. Za sve vrijeme i za sve vrijeme. A vi svi skupa upamtite, ako niste ništa krivi, nemojte se ne bojati, ali ako jeste, bit ćete procesuirani svakak, jer narod hrvatski ima pravo na istinu. Toliko dokaza o svim korupcijama, toliko dokaza o svemu, toliko presuda u korist naroda, a narod s tom presudom ne može ništa. Ti ljudi koji to imaju će doći po svoje, a i mi ćemo doći po svoje, a to je naša domovina. Hrvatski narod je vlasnik svega u ovoj domovini, koja je uvijek u povijesti bila nepobjediva. Slušajte, nismo mi blesavi, znamo mi sve. Hrvatska je nosila cijelu Jugoslaviju privredno, to svi znaju. Opljačkani smo, ukradeni i nismo se ni protiv toga bunili. A šta sad radite? Sad nam ulazite u djecu, ulazite nam u poginule koji su napravili ovu državu. Sram vas bilo, ali znajte, upamtite to. Ja sam osobno Gordan Šebalj obećao na grobu ove godine momcima koji su dali živote za ovu domovinu da ću vratiti domovinu hrvatskom narodu i da nisu oni poginuli za ovo što vi danas predstavljate, nego za ono što smo trebali svi imati, a to je sloboda. Gradovi jedni bezobrazni, upamtite to. Ovi šarlatani koji vode ovu Hrvatsku, ne vode oni ovo ništa. Oni nas vode u propast. U propast svaki dan sve više. Hrvatska je jedina zemlja na svijetu koja je napadnuta sa svih strana. Nacionalno, po pitanju socijale, po pitanju pljačke, po pitanju ove lažne pandemije i po pitanju onog šta da žele nam cijeli narod uništiti. I ne skrivaju to. Gadovi to ne skrivaju. Nismo se mi rodili da bi bili vaše sluge, nego vi naši. Upamtite sad, pogledajte suze ove žene koja ne može svoje dijete ocu pokazati. Sram vas bilo. Dobog da se to vama dogodilo nazad puta 10. Upamtite, hrvatski narod uskoro dolazi po svoje, a vi idete svi van. Upamtite šta vam kaže. Tako je! Oni šta vas čuvaju, ti će vas hapsiti. Tako je! Izdaja!